U sljedećem pitanju stoji selam alaikum, ima li razlike u značenju riječi bismillah i bismillahi, to jeste sa i na kraju i bez i, da li su ilahije sa muzikom u skladu sa sunnetom, hadisom, praksom Muhammeda alaihi salam ili ashaba ridvanullahi alaihim? Riječ bismillah, ako je vezujemo za drugu riječ bismillahirrahmanirrahim, onda sa, znači, kažemo kesru bismillahirrahman. Ako stajemo na riječ, kažemo bismillah, bez bismillahi. Kod stajanja, znači ispravno kažemo bismillah, sa sukunom na zadnjem harfu, alha. Znači, ako prelazimo sa nekom drugom riječ, bismillahirrahmanirrahim. Kad je u pitanju... Vezano za ilahije sa muzikom, da li su u skladu sa sunnetom, hadisom i praksom Ali Muhammed alihi salam, odnosno prve generacije ashaba? Ono što želim isteći je nešto što je navika na ovim prostorima više nego što je inače praksa onih odabranih generacija koje su znale da kasidu al-qasaid al-islamije, opjevana pjesma i stih u islamu, ima svoje mjesto, ali ne smije prijeći granice i preveliko potenciranje na kasidama, a zapostavljanje učenja Kur'ana i Kerima i proučavanja dina i vjere se kosi sa praksom prvih generacija. Znači, zato ne treba nikada prožimati i provoditi više vremena nego što treba u slušanje kasida. Kaside s vremena na vrijeme, kada se opuštamo, kada smo u umoru, kada smo onak, znači da neka nam dobro dođe u tom kućnom ambijentu ili negdje u autu, ali više prije svega moramo biti vezani za Allahov govor i Allahov riječ. I to je najispravnija kasida. I pjesma za koju, kako kaže Ali Svetu Veselam, lejse minna men lem jetaganna bil Kur'an, od nas nisu oni koji Kur'anom ne pjevaju. Znači, moramo shvatiti da je najbolji tekst Allahov govor i njegova riječ mora biti iznad riječi napisane u stihu nekoga od njegovih robova, iako kasida u osnovi nema zabranu, ali znači moramo ispravno upotrijebiti. Jazakumullah khair, znači nema sumnje da u kontekstu odgovora muzika je on nešto što nema mjesta u kasidama, kako kaže šejh.